Rijeka je nakon ispadanja iz Lige prvaka od Olimpijakosa sve svoje frustracije iskalila na Interu u Zaprešiću. Žuta podmornica dočekala je prvake sa zadovoljavajućih 8 bodova, ali i s velikim problemima u kadru. Samir Toplak ostao je bez Filipovića koji je otišao u Lokeren. Također nije bilo ozlijeđenog Prenge, a Komorski nije još spreman. Osim njih nije bilo glavnog destruktivca protivničke igre Tomislava Mazalovića koji je imao 3 žuta kartona. Tako je Toplak bio prisiljen postaviti u obranu ispred Krševana Santinija 16-godišnjeg Ivana Nekića i Vedrana Dalića, dojučerašnjeg igrača trećeligaša Vinogradara. U napadu su zaigrali Puljić, Otokijan i Tomičić, dok su na klupi ostali Vlatko Blažević i Marko Bencun. S druge strane, Keku su nedostajali Sluga i Črnic, pa je tako od prve minute na golu bio Prskalo, Žuta, Punčec, Župarić i Vešović u obrani, sredinu su držali Mišić, Maleš i Gorgon, a u napadu su zaigrali Eber, Gavranović i Kvržić. Već u 5. minuti Maleš je bio blizu pogotka kada je iz velike udaljenosti pokušao iznenaditi Santinija, ali domaćine je spasila greda. No minutu kasnije ni greda nije pomogla Rijeci. Bila je to odlična akcija u 4 poteza. Prskalo ispucao, Gorgon spustio za Kvržića koji nesebično dodaje Eberu, a Brazilac iz takve pozicije lakoćom zabija za 1-0. Ovim pogotkom Eber je stigao do prvog gola u Hrvatski Telekom prvoj ligi u riječkom dresu. Nastavila Rijeka s igrom na 1 gol, tako je u 12. minuti nakon gužve u 16-tercu Gorgonov udarac Santini iščupao s crte. Nakon toga u 24. zaprijetio je Maleš, ali Santini dobro reagira. U 32. je Mišić pucao iz slobodnog udarca s ruba 16-terca, ali još jednom je dobro reagirao vratar domaćih. Minutu kasnije Interu nije pomogao ni vrlo dobri Santini. Eber se nakon odličnog ubača pomirio s tim da će postati asistent Gavranoviću, no napadač Rijeke je nakon oklijevanja dao povratnu loptu Brazilcu koji pogađa praznu mrežu Interova gola za 2-0. Do kraja poluvremena Kek je bio prisiljen mijenjati. Zbog ozljede teren je napustio Maleša, umjesto njega ušao je Bradarić. I Toplak je mijenjao. U pauzi između prvog i drugog poluvremena na gol je stao Mrmić umjesto Santinija. Prvu intervenciju imao je već u 47. minuti kada zaustavlja Mišićev slobodni udarac. Ubrzo se nakon dobro odigrane akcije u prilici našao Vešović, ali njegov udarac odlazi pokraj gola. Inter je prvi put zapucao u okvir gola Rijeke u 54. minuti i to je bilo dovoljno za pogodak. Otokijan je proigrao Puljića koji lijepo iz okreta pogađa za 2-1. Puljiću je to bio ukupno 4. pogodak u 7 odigranih utakmica ove sezone. Odmah se upalio alarm u Rijeci jer je na sličan način Inter u drugom kolu stigao do boda protiv Hajduka koji je dominirao i vodio s čak 2-0. Ali Gavranović je samo 2 minute kasnije ugasio sve nade domaćih u još jedan povratak. Nakon kornera glavom je pospremio loptu iza leđa Mrmića. Bio je to njegov drugi pogodak ove sezone u Hrvatski Telekom prvoj ligi. Rijeka je nakon trećeg pogotka nastavila s prijetnjama sa svih strana, ali do pogotka više nije stigla. Tako je u 63. minuti iz daljine pucao Mišić, a obranio je Mrmić. U 80. je vratnica spriječila Gavranovića da se još jednom upiše u strijelce. Rezultat se više nije mijenjao, Rijeka je stigla do uvjerljive pobjede, ali uz 2 ozljede. Nakon Maleša u prvom dijelu, pred kraj utakmice, Eber je nezgodno pao na rame te je morao napustiti igru. Ostaje za vidjeti hoće li njih dvojica moći zaigrati protiv Cibalije na Rujevici u idućem kolu nakon reprezentativne stanke, a s druge strane Inter će nakon poraza od Osijeka i Rijeke bodove potražiti protiv Lokomotive u Zagrebu. Mislim da je sada bilo važno samo da dođemo do tih 3 boda. Izuzetno je bilo psihički i fizično praženje u zadnje vrijeme. Puno je tih trzavica koje su nepotrebne totalno. Ekipa je svoje odradila, vidi se da smo malo istrošeni i dobro će nam doći ta stanka. A na kraju kraja imali smo još puno tih šanse da bi moglo biti sve skupo uvjerljivije, ali vidite, opet iz jednog šuta dobiješ gol, uđeš možda u neizvjesnu završnicu i slažem se s vama, dobro su odreagirali. Danas moram priznati da sam se osjećao i prije pred utakmicu i sve to kad smo pripremali ovu utakmicu malo jadno, malo žalosno i sve to. Ja se iskreno nadam da će ova obrana prvi put i zadnji put igrati skupa. Mislim, stvarno ovo je teška improvizacija, ovo kad nas je snašlo zadnji tjedan dana, nema veze s ozbiljnim nogometom i ja sam danas presretan s rezultatom.
vjerujte mi da sam presretan s rezultatom, jer ovo nema smisla nikakvog